Vijest o njezinoj tragičnoj smrti potresla je cijelu zemlju. 2,5-godišnja djevojčica nije preživjela ozljede koje joj je nanijela majka. I dok se pokušavamo utješiti da je sada na boljem mjestu, njezin nesretan život prokazao institucije koje su ponovno zakazale. Simbolično na jučerašnji dan. Nadamo se da je naša mala pacijentica našla utjehu u vječnosti gdje će biti sigurnija i sretnija. Ljudi, zapitajmo se kroz koje filtere prolaze takve stvari, kako je moguće da se ovo dogodilo. Malecki više nema. Ko je kriv, samo Bog dragi zna. Želimo izraziti sućut udomiteljskoj obitelji za koju vjerujemo da je u dubokoj patnji i mi smo sami. Mi vodimo inicijativu, moram vam nešto reći. Inicijativa za unapređenje položaja djece u sustavu. Ja sam posvojeno dijete, više nisam dijete. Tonka je odrastala u udomiteljskoj obitelji. Zahtjev udomiteljskoj obitelji izrazujemo sućut zato jer jedino očito bilo njima stalo do tog djeteta. A u svojem kratkom životu djevojčica je bila dobro tek kada su je biološki roditelji kao bebu predali na skrb sustavu. Točnije udomiteljima, obitelji Bojić kod kojih je bila sretna i sigurna. Do trenutka kada je prije 5 mjeseci vraćena na skrb roditeljima, 24-godišnjakinji i 27-godišnjaku s kaznenim prijavama zbog prijašnjih slučajeva nasilja u obitelji. Dijete je prije svega smješteno na zahtjev roditelja prije nekoliko godina jer nisu bili u prigodi voditi brigu o njemu. Nakon toga neko vrijeme pratili smo situaciju, roditelji su se pojavili, podnijeli zahtjev da im se dijete vrati. Po predviđenoj proceduri provjereni su okolnosti i utvrđeno je da je došlo do poboljšanja stambenih, materijalnih, obiteljskih i svakih drugih uvjeta, što je rezultiralo da se dijete ipak vrati u biološku obitelj. Uz povratak u obitelj određena je mjera pojačane brige i nadzora koja je vršena, o čemu postoje pisana izvješća kolegice. Ono što je slijedilo bio je privatni pakao u roditeljskom domu iz kojeg je nitko nije izbavio. Nakon samo nekoliko mjeseci s teškim ozljedama glave primljena u bolnicu. CT-om je utvrđene su izuzetno teške ozljede mozga koje zahtijevaju operativno liječenje, te je pacijentica premještena na kliniku za dječje bolesti. No unatoč naporima liječnika u Klaićevoj njezino izmučeno tijelo nije izdržalo. Bijes i ogorčenje javnosti pretočili su se u poruku i prozivanje sustava. Zašto je uopće vraćena u takvu obitelj? Ravnatelj koji je naknadno smijenjen u prvim izjavama poručuje. Nismo imali nikakvih saznanja niti informacija da se ne daj Bože nešto u obitelji događa. Djeca su cijelo vrijeme praćena od strane liječnika, cijepljena na vrijeme, dolazila je patronaža djeci koja se rođena kasnije i ništa nije upućivalo da bi se nažalost moglo dogoditi nešto ovako. No znakova je ipak bilo. Kako prenose mediji na ponašanje prema djevojčici, ponajprije majke, djelatnike Centra za socijalnu skrb, prijavom je upozorila baka s očeve strane. Djevojčica je bila zapuštena, utučena, opadala je kosica, imala je svrab, modrice na licu. Baka je tvrdi tražila hitnu intervenciju. Iako je majka 30. ožujka samo inicijativno dovela na pregled psihijatrici, tijekom kojega je povraćala, vraćena je kući. Majka koja se tereti da je djevojčici nanijela teške ozljede udarcima šakom u glavu, te otac kao drugooptuženi zadržani su u pritvoru. Prijeti im kazna dugotrajnog zatvora. Znakova je bilo, no povijest se ipak ponavlja. Jedan slučaj s početka 90-ih jako podsjeća na tragediju malene Nikol. Ista dob djevojčica i majki, ali ista nemoć sustava i okoline da prepoznaju nasilje. Kada je potkraj studenog davne 1994. u pratnji tada 23-godišnje majke i njezina partnera primljena na dječji odjel Pulske opće bolnice, iz 2,5-godišnje Tatjane Velnić istjecao je život. Pulsko je državno odvjetništvo 4 godine poslije podignulo optužnicu protiv majke i njezina partnera koja se teretilo za zanemarivanje i zlostavljanje djeteta te nanošenje teške tjelesne ozljede sa smrtnom posljedicom. Ali neko mora odgovarati za to dijete. Takvi slučaj se može danas sutra desiti bilo kome.
Petar Velnić, Tatjanin biološki otac i godinama nakon tragedije svjedočio svojim uzaludnim naporima da upozori da njegova kćerkica treba pomoć. Kada ga je supruga napustila i otišla s novim partnerom, svojim vršnjakom, sa sobom je povela i Tatjanu. Ispisuju je iz jaslica, a o njoj se dok je majka bila na poslu u tvornici cipela brine novi partner. Vlasnica stana u kojem su živjeli kao podstanari u više navrata na sudu i u medijima opisala što se s malenom događalo. Kada je mala došla, imala je modrice po čelu. Rekli su mi da je pala. Nedostajalo joj je i kosice, pa sam pitala svoju snahu, koja je medicinska sestra, što bi to moglo biti. Ona mi je rekla kako je mala vjerojatno bolesna i da bi je trebalo odvesti liječniku. To sam odmah rekla Tatjaninoj majci. Ona mi je odgovorila da je to zbog slabokrvnosti. Za rijetkih susreta ozljede na djevojčici primjećuje i otac. Vidio sam modricu tu gore i vidio sam razbite usta. I ja pitam, uvijek sam je znao tepat, ono, ko tuče tajči? A ona mi rekla, Edo, tu tuce. I ovak prstićom mi pokazala. I tu je zbilja imala neki, ali nije to od udarca, ko da je čupo neko kosu. Tako mi to ličilo, jer nije da je, ko da je neko pramen ovako je čupo. Ili kratko bilo ošišano, da se to ne vidi, oni su je na kratko ošišali, ali to se vidjelo tu. Evo, to je išao sam tako prijaviti, ali ja nisam ništa time napravio. Petar Velnić mjerodavne je stalno upozoravao da se s djetetom ne postupa dobro, no uzalud. Na policiji su mi rekli, kada ako ona nešto napravi, ona će za to i odgovarati, kratko i jasno. Znači, tamo ništa. Socijalna radnica, ajde, poduzela je da je dijete išlo kod doktorice, ali ništa nije dalje. Doktorica je odlučila da dijete ostane na kućnoj njezi, da to mama zahtijeva i to ja dalje ne znam, to je to što ja znam sve. Čim sam vidio nešto sumnjivo, ja sam išao prijaviti, ali badava je to. Tihe 90. u Pulski centar za socijalnu skrb očajni otac dolazio u nekoliko navrata, posljednji put 10 dana prije Tatjanine smrti. Odvode na liječnički pregled, ali unatoč očevim molbama puštena na kućnu njegu. Ta je njega nakon 10 dana završila premlačivanjem i smrću. Samo pročitat od izjave svjedoka, od patologa, od svega, to je samo muka pročitat. Prema nalazima vještaka, Tatjana je umrla od posljedica teških ozljeda unutarnjih organa. Taj kobni dan provela s majčinim partnerom. U svojoj obrani on je tvrdio da je nikada nije tukao i da je udarce mogla zadobiti dan prije, u prometnoj nesreći. Kako bi izbjegao sudar, naglo je zakočio, pa je tvrdio je malena sa sjedišta pala na pod automobila. Majka je poslije oslobođena optužbi, dok je njezin partner nakon suđenja koje se godinama otezalo dobio 4,5 godine zatvora. Petar Velnić, tražeći pravdu, gotovo da je ostario pred kamerama. Niko nije htio u to, nije vjerovao faktički da će do toga doći. Između Tatjane te 1994. i Nicole 2021. među onima čije glasiće nitko nije čuo, slučajevima zanemarivanja i zlostavljanja koja nitko nije vidio, bio i trogodišnji Denis Pašić, čija je nesretna sudbina šokirala Hrvatsku. Policija je potvrdila ono što nitko nije želio povjerovati da bi moglo biti istina. Majka je sudionica u osmišljavanju i provođenju smrti vlastita djeteta. Svi smo krivi, svi smo zakazali, jer nismo znali pročitati između redova. Nitko od škole do mjerodavnih službi nije prepoznao rizik za četvero djece koje je pomahnitali otac na Pagu bacio s balkona. Za ove malene duše danas znamo ono negdje u tišini, u smrtnom strahu od novih udaraca i zlostavljanja, upravo u ovom trenutku pate neka druga djeca. Dok javnost, inicijative i udruge zahtijevaju, politika koja na čelna mjesta unutar sustava najčešće postavlja one sa stranačkim iskaznicama, najavljuje novi krug sastanaka i hitnu reformu sustava. U inicijativi koju je pokrenula Marta, kći bivše ministrice Blaženke Divjak, pitaju i zašto postupak posvajanja toliko traje. Zašto djeca zaglave u sustavu? Zašto je toliko teško oduzeti prava roditeljima koji ne žele ili nisu sposobni brinuti se o svojoj djeci? Pa ovo nije prvi put, ne? Ovo traje godinama. To mi smo baš nedavno, neki dan smo objavili listu ovakvih tragičnih događaja u proteklom desetljeću i nakon svakog takvog tragičnog događaja, dakle ovo nije prvo dijete koje je poginulo od ruke roditelja koji je bio pod nadzorom Centra za socijalni rad. Ovo je već po našim istraživanjima peto dijete koje je ubijeno od strane roditelja koji jesu bili pod nadzorom. Dakle, nakon svake
ovakve tragedije u zadnjih 10 godina, nadležno ministarstvo i vlada izrazi beskrajnu tugu i boli, najavi velike reforme kako se ovakve stvari više nikad ne bi ponovile. Do 3 do 5 dana svi će na ovo zaboraviti. Hajka će se baciti na ravnatelja Nove Gradiške, eventualno na socijalnu radnicu. Društvo će se zadovoljiti time i na reforme će se opet zaboraviti do sljedećeg tragičnog slučaja. Da, sustav treba reforme, ali isto tako ne mogu, i sama sam u sustavu i ne mogu reći da ubio je sustav. Ja još uvijek smatram i držim da u tom sustavu rade visoko obrazovani ljudi, to je činjenica. To su znači pravnici, psiholozi i socijalni radnici. Rade ljudi, najprije rade ljudi, to nisu roboti. Apeliramo na javnost da se suzdrži komentara, da se suzdrži govora mržnje. Djelatnici ovog centra i svih centara za socijalnu skrb u Hrvatskoj su danas imali nebrojen broj prijetnji i telefonskih poziva. Iz sustava socijalne skrbi upozoravaju na manjak stručnjaka, sredstava i opreme. Ni njih nitko ne čuje, pa se krug tako zatvara. Nečujni tvrde nerijetko ostaju i udomitelji koji su mjesecima čekali susret s resornim ministrom. Djevojčica koja je imala tragičan život će nastaviti na neki način, zapravo učinila je možda nešto da se osvijesti ta socijalna briga o onima koji su ranjivi. A što se tiče ovog našeg dijela, ona će donirati organe i spasit će neke druge živote. Za Tatjanu, Denisa i Nikol je prekasno. No negdje oko nas, sami zaboravljeni, u tišini vrište oni kojima moramo i možemo pomoći. Zato ne trebamo čekati sustav. To je i osobna odgovornost svakog od nas. Moramo svi zajedno raditi na tom da se to više ne ponovi. To je to. Samo da ti mogu posljednji put zaklopiti oke i utisnuti cjelov na umornu glavicu. Tiho ti šapnuti, mirno spavaj, dušo mala. Oprosti nam za sve i veliko ti hvala.